Iako ima i mlađih, pred rijekom ljubavi na poznatoj adresi uglavnom stari Osjećani. U tim godinama nije lako čekati u redu za humanitarnu pomoć, ali barem je zima ove godine blaga. U svakom slučaju, blaža od mnogih sudbina korisnika udruge. Radila sam u čokoladi i u domu zdravlja. Dve firme su promijenila. A živim što gospođa Štefica nabavi, to nam da, a mirovine imam 200 eura. Mala mi je mirovina, upala sam u najmanji minimalac. Koliko vam recimo ovakav jedan paket što kod Štefice dobijete, koliko to potraje, koliko je to unutra? Pa traje, ako pomalo trošim, traje skoro mjesec dana. Malo trošim jogurt, malo kajmak, malo brašna, malo ovo i ono i dobro. A ima ovdje svakakvih sudbina i bivših radnika brojnih osječkih tvornica koje su propale prirodnim ili nekim drugim putem tijekom 90. i početkom 2000. godina, kao i onih koji su u životu sami donijeli krive odluke. Ima jednostavno onih nesretnih. Ali u navodno razvijenom svijetu kojem Hrvatska pripadaju silne milijune koji dolaze iz Europske unije, teško je shvatiti da se ove scene ponavljaju iz godine u godinu, a stvar bi za ove ljude bila još gora da nije rijeke ljubavi koja je za predsjednicu udruge Šteficu Čučak misija od koje se ne odustaje. Čak i u nazovimo ju post sezoni EU fondova kada ovise samo o donacijama. To je jako, jako teško. Raspon između FEAD-a jednog, drugog, trećeg je negdje oko godinu i pol, dve. Znači u tom vremenu vi morate prosjačiti. Ja se ne stidim toga reći da sam najveći prosjak u Republici Hrvatskoj. I zato kažem, što više radiš, manje vrijediš. Onaj ko ništa nije radio, 5 godina, nijedan projekat nije, Češko se je polako, dobio je 200 tisuća. Da, može bolje, da, to je to. A ja sam morala dići kredit. 992 obitelji u Osijeku potpuno ili djelomično ovise o paketima Rijeke ljubavi, odnosno 3000 osoba, od čega 450 djece.